Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Isus nije nejasan. Ako čitate, on vam točno govori što da činite da imate sjajan život i isto tako vam kaže ako to ne činite, nećete imati sjajan život. Zato svatko tko želi imati sjajan život, sve što trebate učiniti Počet ćemo u Mateju, poglavlje 10, stih 1. Danas govorimo o autoritetu koji je Bog dao svakom vjerniku. Svi recite, ja imam moć i imam autoritet. Čitali smo stihove sinoć, a vjerojatno ćemo ih i danas čitati koji kažu da Sotona ima moć, ali isto tako piše da mi imamo moć i autoritet. Dakle, postoji razlika. On ima moć, ali autoritet jedino ima ako mu ga mi damo. I često je stvar u tvom nedostatku znanja. Na primjer, znaš li koliko ima ljutih kršćana koji idu u crkvu svaki tjedan i ljuti su? Ljuti su na nekoga. Mi čak idemo i u crkvu s ljudima na koje smo ljuti. Sjedimo pored njih i pjevamo naše pjesme. Sjednemo u auto i svađamo se na putu kući. Toliko puno ljudi živi u svađi. Puni su gorčine i zamjeranja. Uvjerili su sami sebe da je preteško oprostiti, da to nije pravedno, jako su povrijeđeni, a ipak Biblija jasno kaže, svi recite jasno, Isus nije nejasan. Ako čitate, on vam točno govori što da činite da imate sjajan život. Isto tako vam kaže, ako to ne činite, nećete imati sjajan život. Zato svatko tko želi imati sjajan život, sve što trebate učiniti je pročitati riječ, poslušati poruku i onda poduzeti korake i učiniti to. U Efežanima 4 piše, neka sunce ne zađe nad vašom srdžbom. To nije nešto što trebam shvatiti. To nije misterij. Neka sunce ne zađe nad vašom srdžbom. Ne daj đavlu nikakvu priliku. Ne daj mu temelja. Znate što se dogodi? Ako damo đavlu temelj, vrlo brzo on postavi utvrdu i to postaje jako opasno. Zato iskreno moramo paziti na male stvari za koje često mislimo da nisu bitne, ali pretvore se u goleme probleme ako se ne pozabavimo njima. Moramo naučiti da možemo neprijatelju dati autoritet i pristup našem životu tako što ne činimo ono što Bog kaže da činimo. Naravno, postoji oprost i Bog nam pomaže i spašava nas, ali to nije način na koji On želi da živimo. Ne želimo da cijeli život živimo u sobi za hitni prijem. Amen. Ne želi da budemo na intenzivnom iz tjedna u tjedan. On želi da dođemo do točke gdje znamo što trebamo činiti da imamo sjajan život, gdje mi preuzmemo odgovornost za sebe. Adam je dao svoj autoritet u vrtu. I đavo je rekao Isusu, zapisano u Luki 4, sve je ovo moje i daću to kome god ja hoću. Njegovo je, jer mu je Adam to dao. Ali pogodite što, Isus je to uzeo natrag. On je to uzeo natrag i pripada onima koji odluče vjerovati u Isusa i ne samo vjeruju u Isusa, već vjeruju da ta moć pripada njima. Vidite, jedna od pogrešaka koju činimo je da mislimo, ako vjerujemo u Isusa, sve ovo drugo dolazi automatski. Ne zapravo. Imaš moć ako vjeruješ da imaš moć. Iskusit ćeš blagoslove koji proizlaze iz toga da si dobro s Bogom ako vjeruješ da si dobro s Bogom. Iako si možda legalno pravednost Božja u Kristu, ako ne vjeruješ u to, onda to utječe na tebe kao da to nije istina. I moraš znati da imaš moć i autoritet i moraš pokazati đavlu da znaš da imaš moć i autoritet, jer je on ponekad glup. I moramo mu ponavljati iznova i iznova. Ne, ti ne upravljaš i ne vladaš mojim životom.
I ne znam gdje ste vi po pitanju đavla, ali rekla sam svom timu kad smo dolazili ovamo. Govorit ću ovaj vikend puno o đavlu i ne želim uplažiti i sablazniti ljude. I znam da je u mom kršćanskom hodu postojao period, išla sam dugo u crkvu i nikad nisam čula da itko priča o đavlu. Nisam. I mi trebamo govoriti o njemu. Isus je govorio o njemu. Postoji toliko stihova o đavlu i demonskim silama i vidimo njegov utjecaj u svijetu gdje god odemo danas. Kad god vidiš dobro, to je Bog. Kad vidiš zlo, to je đavo. Bog je dobar, đavo je loš. To nije teško za shvatiti. Kad ja učinim nešto dobro nekome, to je Božji utjecaj na moj život. Kad učinim nešto loše nekome, to je neprijateljev utjecaj na moj život. Amen. U Mateju 10, stih 1, kad Isus pošalje svoje učenike da idu služiti. I ti si Kristov učenik poslan da služiš u svom malom kutku svijeta. Svi mi služimo na drugčiji način. To možda nije ovako s govornice, ali naš život treba biti živuće evanđelje koje će čitati ljudi oko nas. Ljudi trebaju znati da si ti drugčiji. Mi trebamo imati nešto što oni žele. Budite svjetlo i sol u mračnom i bezukusnom svijetu. Dozva 12 svojih učenika i dade im vlast. Recite vlast, autoritet nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. Sad pogledajmo u Marka 16, stih 17. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju. I osobno vjerujem da ovo ne znači samo one koji vjeruju u Isusa, već one koji vjeruju da će ovi znakovi pratiti. Nikad nećeš iskusiti darove duha, svetoga u svom životu ili nadnaravnu Božju moć ako u to ne vjeruješ. Dio mog cilja ovo jutro je da vam pokažem kako nas je Bog opremio. Nije nas ostavio nesposobnima. Opremio nas je da se možemo suprotstaviti svemu što dođe protiv nas. I kao što sam rekla sinoć, možemo proći kroz jako teške stvari, ostati stabilni, ostati božanski i ostati korisni Božjem kraljevstvu zbog moći Božje koju nam je dao kao dar. Stoga će ovi znakovi pratiti one koji vjeruju da će ih ovi znakovi pratiti. U ime moje će izganjati zle duhove. Novim će jezicima govoriti. Tu govori o daru govora u jezicima u kojem piše u Bibliji. Zmije će uzimati. I to ne znači da ćeš se igrati sa zmijama. Zmije su kroz riječ Božju sinonim za đavla i zle sile. I uzimati ih znači da ćeš ti njima vladati, a ne one tobom. Amen. I popiju li što smrtonosno, neće im nauditi. Imamo toliko moći u sebi, toliko pomazanja na nama. Pomazanje je prisutnost Božja u tvom životu. To je moć, to je sposobnost, to je osposobljenje. Ja sam bila u crkvi godinama i nikad nisam čula za riječ pomazanje. Znala sam da Bog ima moć, ali mi nitko nikad nije rekao da ja imam moć. Pa ja vama danas govorim da imate moć. Ako vjeruješ u Isusa Krista, onda trebaš obnoviti svoj um i prijeći preko ne mogu, nesposoban sam, previše je, slab sam. Trebamo imati samopouzdanja. Znate li kako je vrijedno samopouzdanje? Kakav bi ja nered danas ovdje imala da sam došla s mišljenjem? Zaista ne znam. Ne znam. Imam li pravu poruku? I ne znam hoću li se svidjeti ljudima. Ostali biste ovdje 5 minuta, ako i toliko.
Trebamo biti odvažni i samopouzdani i to ne mora biti maska koju stavimo na sebe. Trebamo znati tko smo u Kristu, podići naše glave, izaći u svijet i biti ljudi kakvi Bog želi da budemo. Polagat će ruke na bolesne i oni će ozdravljati. Želim vam nešto predložiti. Kad vam netko kaže da je bolestan, nemojte samo reći baš šteta. Budite dovoljno odvažni da ih pitate možete li se moliti za njih. Ako im je neugodno da se tada molite za njih, molite se za njih u svojoj privatnosti i vrlo često. To možda šokira ljude, ali i sviđa im se jer netko mari za njih. I ti imaš pomazanje u sebi koje drugi ljudi mogu osjetiti. Iako ne znaju što je to, postoji nešto u vezi tebe. To nešto, dijelila sam već ovo 2 ili 3 puta, ali je tako smiješno da moram podijeliti to ovdje s vama. Upoznala sam curu vani u javnosti. Bila sam na manikuri i ona me prepoznala jer me gleda na TV-u. Bila je osoba koja voli Boga, ali nije bila upoznata sa stvarima o kojima vam danas govorim. Jedna od stvari s kojima nije bila upoznata je pomazanje i kako se ono manifestira. I ona mi nastavi govoriti kako voli moj TV program i kaže ima nešto i počne raditi ovo. Kaže, ima nešto, imate to nešto. I onda bi stala i rekla, tu auru, to, i nastavila je to raditi. I to mi je bilo smiješno jer je zapravo govorila o pomazanju, govorila je o Božoj moći i utjecaju, ali nije imala riječ za to. I zato vam kažem, svatko od vas, ako ste vjernik u Isusa Krista, imate to. Imate tu auru Duha Svetoga i trebate se prestati vucarati kroz život, misliti da vi to ne možete i da je to sve previše za vas. Znaš, ja imam problem i jadan sam i kad barem ne bih imao problema, tada bih možda bio sretan. Ne, nas je Duh Sveti pomazao i imamo probleme, ali smo svejedno sretni. Jer velika privilegija koju imamo kad imamo probleme je ta da se ne moramo brinuti oko njih. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu, molitvom i prožnjom, sa zahvaljivanjem, očitujte svoje molbe Bogu. I mir Božji koji iznad svakog razuma čuvat će srca vaša i vaše misli u Kristu Isusu. Čim ti dođe problem, moli. Čim se počneš moliti, otpuštaš Božju moć. Čim se počneš moliti, otpuštaš Božju moć u svoj život. Čim se počneš moliti, anđeli su otpušteni iz raja da donesu odgovor. Ali pitam se, koliko se puta moraju vratiti? Jer krenu i mi ih pošaljemo natrag. Krenu i mi ih pošaljemo natrag. Mora da je teško biti anđeo ovih dana. Luka 10:19. Pročitala sam to sinoć, ali znam da imamo novih ljudi ovdje danas i ovaj temeljni stih za ovaj vikend, pa želim da ga pogledamo. Gle, to znači pogledaj, probudi se, otvori svoje oči. Dao sam vam vlast da gazite po zmijama i štipavcima i po svoj sili, moći neprijateljevoj i ništa vam neće naškoditi. Ako gledate ispravno na ovo, kaže da imate moć i autoritet. Kaže da đavo ima samo moć, ali je nema vlast i autoritet koristiti, osim ako mu je vi
ne date. Ono što mi moramo naučiti je kako primijeniti taj autoritet. Autoritet je nešto u čemu trebaš hodati. Postoji zrak oko autoriteta. Autoritet ima hod. Autoritet ima držanje. Autoritet ima način na koji drži glavu. Autoritet gleda u ljude kad im govori. Gledaš u ljude. Kad se rukuješ s nekim, zaista se rukuješ. Ne slomiš ruku toj osobi, ali ne držiš je ni kao krepanu ribu. I još važnije, taj autoritet trebaš prakticirati u ovom prostoru, ali puno više trebaš znati kako prakticirati taj autoritet u duhovnom prostoru. Prakticiraš svoj autoritet s Bogom kad se moliš i prakticiraš svoj autoritet nad đavlom svaki put kad ga svežeš, suprotstaviš mu se i odupriješ mu se. Posebice kad govoriš riječ Božju protiv njegovih laži. Reći ću ti, ako želiš biti potpuni pobjednički kršćanin, to nije posao na pola radnog vremena. To nije nešto što se može dogoditi u crkvi u 45 minuta nedjeljom ujutro. Zato se riješi razmišljanja da ja idem u crkvu. Sve što je potrebno. Uistinu sam tako umorna od toga. Idem u crkvu svaki tjedan i ne razumijem zašto ne pobjeđujem. Radiš li išta što si tamo čuo? Znate, mi smo previše obrazovani i premalo izvježbani. Koliko puta moraš čuti propovjed o važnosti opraštanja ljudima prije nego što prestaneš biti ljut, čak i 5 minuta na nekoga. Nećeš povrijediti ljude time što ćeš biti ljut na njih. Oni se sjajno zabavljaju i ne mare ljutiš li se ti, ali škodiš sebi ako si ljut na njih. Truješ sam sebe, otvarajući vrata neprijatelju. Pametniji smo od toga. Imamo Kristov um. Pametniji smo od toga. Krist je naša mudrost od Boga. Imamo mudrost. Ne osjećaš li se već sad bolje u vezi sebe? Možeš otići u svijet i oni te mogu slomiti, ali dođi ovamo i ja ću te izgraditi. Imate moć i autoritet. Moramo naučiti biti budniji, malo više uključeni. U Efežanima piše, probudi se, ti što spavaš. Uspavana crkvo, probudi se. Što je uspavani kršćanin? Onaj koji se ne povezuje s onim što se događa oko njega. Onaj koji je uljuljkan u razmišljanje, što god. Samo zato što želiš da te đavo pusti na miru, on to neće napraviti. Jedini način na koji ćeš imati mir od njega jest da dođeš do točke gdje on čim ti pristupi, ti znaš ko si u Kristu i pokažeš mu gdje mu je mjesto. Pogledajmo prvu Petrovu, 5. poglavlje, stihove 8 i 9. I zapravo ćemo čitati ove stihove još jedno večeras, jer su oni po meni jedni od najvažnijih stihova u riječi Božoj, kad govorimo o tome kako naučiti hodati u svome autoritetu i oduprijeti se neprijatelju. 1. Petrova 5:8. Budite stabilni. To znači disciplinirani. Trijezni, to znači ozbiljni. Bdijte, to znači gurajte naprijed, gurajte naprijed, gurajte naprijed. I budite oprezni. To znači živite pažljivo, ne šlampavo. Čitavo vrijeme.
Čitavo vrijeme. Sa ovim imamo problema. Čitavo vrijeme. Neki od vas su već umorni. Mislite si, samo slušanje o ovome me iscrpi. Ti i taj tvoj neprijatelj, đavo. Imamo svjedočanstvo od jedne žene. Rekla je, stalno sam nailazila na tu gospođu Joyce na TV-u i nije mi se sviđala. Prebacila bih na drugi program i onda bih opet na nju naišla. Rekla je, konačno sam je odlučila poslušati i jedan dan je urlala. Isus je rekao đavlu i đavo je rekao Isusu. Rekla je, pomislila sam da je luda. Ali na kraju je čula dovoljno da su stvari počele imati smisla i da skratim priču, ona je danas kršćanka koja služi Bogu. Tako da mi nije važno mislite li da sam luđakinja, dokle god mogu doprijeti do vas i pokazati vam da ima nešto puno više od onog što imate. I Bog je živ i dobro, ali i đavo je živ i dobro ovdje na planetu Zemlji. Bog ima plan za nas. Neprijatelj ima plan za nas. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođoh da život imaju, u izobilju da ga imaju. Što ti želiš? Reći ću ti da dobre stvari od Boga ne padaju same na tebe dok ti ne radiš ništa. Moraš zauzeti svoje mjesto. Protivnik vaš đavao kao ričući lav obilazi tražeći koga da proždere. To nam govori da ne može poždjeti koga hoće. Mora pronaći nekoga tko ima prave uvjete u životu da ga on proždere. I osmislila sam cijelu 4-dijelnu seriju poučavanja samo na 1. stihu. Budite stabilni. Jer su to jedna od najvećih vrata koja otvaramo u svom životu. Uvijek pretjeramo na jednu ili drugu stranu. Ne činimo dovoljno, onda dobijemo otkrivenje pa počnemo činiti previše. Uopće ne pomažemo ljudima, onda odjednom svima pomažemo čitavo vrijeme i sad se raspadamo jer smo prezauzeti pomažući svima da ne vodimo brigu o sebi. Dajte. Proveli ste godine ne čineći nikakvu službu u crkvi i sad ste odjednom na svakom odboru. Sad ste pregorjeli, ljuti ste na crkvu, mislite da vas oni iskorištavaju. Dajte. Budite stabilni. Stih 9. Njemu se oduprite tvrdi u vjeri. Volim ovo. One minute kad đavo krene u vašem smjeru ili vam šapne sitnu laž, istog trena, ne tjedan dana poslije, istog trena mu odgovorite s riječju Božjom. Može li se samo pastor Fredi pomoliti za mene? Da, i znaš što, kad si bebe kršćanin i ništa ne znaš, tada to kratko pali. Ali mi smo sada u razdoblju odrastanja. Nemoj doći na moje sastanke i gledati me na TV-u ako želiš ostati beba cijeli svoj život. Davno smo prešli taj nivo. Ovdje se radi o tome da se borimo u dobroj borbi vjere. Da smo stabilni, budni, snažni, ne zauzimajući samo svoje mjesto, već i mjesto za druge ljude. Mislite da se ja ne moram boriti kako bih došla ovamo i pomogla vam? Znate koliko bitki ja trebam proći kako bih vam pomogla? To nema nikakve veze sa mnom. Sve što meni ovo donosi, ovaj dar koji mi je Bog dao, je puno posla. To je ono što ja dobijem iz toga, ali pomažem vam i to mi donosi duboko zadovoljstvo u duhu jer radim ono što mi je Bog dao da radim. I svaka osoba, kada uđe u Božji poziv za svoj život, a svi imamo taj poziv,
Tvoj je poziv možda da budeš najbolji mogući roditelj svojoj djeci. To je sjajan poziv. Možda imaš muža koji postiže puno toga u svijetu i tvoj je poziv da budeš najbolja moguća žena, ali pozvani smo da budemo nešto. Više od nereda. Ne postoji poziv da budeš nered. Njemu se oduprite tvrdi u vjeri, ukorijenjeni, utemeljeni, snažni, nepomični, odlučni. Čovječe, kako volim ovo. Pročitajmo ponovo. Ukorijenjeni, utemeljeni, snažni, nepomični, odlični. Još jednom, ukorijenjeni, utemeljeni, snažni, nepomični, odlučni. Ovo živcira lijene ljude, ali to pritišće moje gumbe. Znajući da takve iste patnje podnose vaša braća, cijelo tijelo kršćana po svijetu. On zapravo govori, kad imaš problem, nisi jedini koji prolazi kroz njega. Đavo mrzi bilo koga tko pokušava činiti nešto dobro. Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer. Želimo vam Božji blagoslov.